poginulim i nestalim hrvatskim braniteljima. Samostalnog bataljuna Zbora narodne garde R u Sisku. Dana 23. lipnja 1991. godine izvršeno je prvo postrojavanje i smotra dragovoljaca prve i druge pješačke satnije koje imaju ratni raspored u 57. sambu. Akcijom zauzimanja Barutane stvoreni su preduvjeti za izgradnju skelskog prijelaza u Sunjskoj gredi radi pristupa Sunji koja je bila u potpunom okruženju. U blokadi za uzimanju radarske baze JNA u Šašnoj gredi 16. rujna 1991. godine pogiba Marijan Celjak, zamjenik zapovjednika 57. samba Zbora narodne garde. Od tog datuma postrojba nosi cijelo vrijeme i njegovo ime. Ovdje se borilo za goli opstanak, ovdje se omogućavalo Beču, Minhenu, Salzburgu, da ne idem sjevernije, da se razvijaju u neke od najbogatijih točaka gdje živite. Radite zajedno, surađujete bez obzira na političke razlike u gradu i u županiji, jer ova županija je teško stradala. I svaki put teško strada. I svaki put teško i slabo pusti glasa od sebe, tako da ja recimo ovdje saznajem notorne, ali važne stvari, da je ovo bilo prvo mjesto u Hrvatskoj. Ja to ne znam. Da je ovo Sinj, odakle sam porijeklom po ocu, čulo bi se do Stokholma. Dakle, budite glasniji. To ne znači oholi, to ne znači hvalisavi, inzistirajte na stvarima koja su čista, obična ljudska pravica. Jer tada nije bilo jednostavno, niti baš puka stvar biti prvi. I taj rat je iznijelo, oni koji me slušaju, a prečesto govorim, ali govorim, takve stvari uvijek iznese malo dobrih ljudi, malo pravih ljudi, malo ljudi koji su hrabri, a hrabrost u takvim situacijama uključuje puno stvari. I biti ubijen, i ubiti, možda najveća ljudska trauma, oduzeti drugome život, nekome s kim se do tada živio, u nekoj državi, u nekoj zajednici, koja je bila toliko bremenita nepremostivim i nepomirljivim razlozima i okolnostima da Hrvatskoj i Hrvatima o njoj više naprosto nije bilo mjesta. Ajde, mjesto.